Već na samom ulazu u ovaj prostrani stan imate dojam zaokruženosti prostora. Bijela boja i detalji drvenog dekora prostiru se kroz cijeli interijer. Vlasnici su pred dizajnericu stavili sljedeći zadatak. Stan u kojem je kuhinja povezana s blagovaonicom i dnevnom sobom, kvalitetni materijali i što više prostora za spremanje stvari. Jedino je bilo rušenje u ovom prostoru, dakle srušio se zid između kuhinje i blagovaonice da bi se što više povezao prostor i također izmaknula su se vrata prema gostinskoj sobi jer na taj zid smo stavili na sredinu tog zida kamin. Kamin dominira dnevnim boravkom, a s njegove lijeve i desne strane našlo se mjesta za jedine otvorene police u stanu. Mogu istaknuti da na kraju je bio veliko moje ugodno iznenađenje tepih u dnevnoj sobi kojeg su oni sami osmislili i dizajnirali, a iste te linije i boje su prenijeli i na klizna vrata. Kuhinja je poprilično neutralna s ponavljajućim drvenim dekorom na njoj. Ima puno praktičnih spremišta koja se ne nameću jer su skrivena iza bijelih vrata. U njoj se ponavlja detalj mramora, ovoga puta u bijeloj varijanti. Iz dnevnog se boravka ulazi u gostinski dio stana. Ovaj gostinski dio svojim izgledom malo podsjeća na hotelsku sobu. Namještaj je rađen po mjeri, krevet i noćni ormarići. Iza uzglavlja i ispod kreveta stavili smo indirektnu rasvjetu za bolji ugođaj, a na zid iznad kreveta postavili smo ovu tapetu cvjetnog motiva sa tim bojama koji su i u ostatku interijera. Ova soba ima još i iza ovih vrata walk-in garderobu te samostalnu kupaonicu. Iako je mala kupaonica, u sklopu ovog dijela stana dobro dođe, jer tako gosti ne smetaju svojim domaćinima. A sada vas vodimo u drugi dio stana, onaj privatan. Prva na redu je dječja soba. Za sada soba se uređivala za dijete od godinu dana, što se vidi. Bila je želja klijenata da bude prostor veseo i prilagođen tom uzrastu, pa smo tako odabrali i ovu tapetu. A sa druge strane možete vidjeti je niz ugradbenih ormara kako bi se prostor što bolje iskoristio. Soba je dovoljno velika da jednog dana u njoj ima mjesta i za dvoje djece. Roditeljska je soba izduženog tlocrta, pa nije bilo jednostavno osmisliti je. Ona je uređena tako da smo kombinirali krevet na centralni dio zida, a sa obje strane smo stavili ormare. Isto tako smo napravili takozvani most iznad kreveta, te dio za odlaganje, pošto nismo htjeli ulaziti u dio ormara da bi napravili noćne ormariće. Kako smo već napomenuli, spremišni je prostor bio vrlo važan vlasnicima, pa njime obiluju ne samo spavače sobe, već i ulazni hodnik. Birali su materijal na kojem se ne vide otisci prstiju. Za jedan se dio ovog modernog doma posebno tražila luksuzna nota. Željeli smo dobiti luksuzan izgled kupaonica i to smo postigli odabirom pravih pločica. Tako za ovu kupaonicu smo odabrali pločice iz kolekcije Onyx i to boja breskva. I one su nam zapravo dalje diktirale uređenje ostatka kupaonice gdje smo onda uzeli vrlo jednostavne sanitarije. Klijenti su željeli veliki tuš, pa se on napravio walk-in tuš i kabina se radila po mjeri. Dizajnerica se malo poigrala i rasvjetom, te je ugradila u spušteni strop. Osim ove dvije kupaonice, u stanu postoji i još jedan odvojeni WC za goste, tako da gužve u tim dijelovima doma ne bi trebalo biti. I kad vam pokažemo ovakav jedan elegantni interijer u kojem se ništa neželjeno ne vidi, mnogi će se zapitati, a gdje su kućanski aparati? Ili u ovom domu nitko ne živi? Evo tajne. Dakle, ovo spremište postojalo je i u prijašnjem stanu. Mi smo ga samo dobro iskoristili i pomno smo, znači, kod projektiranja razmišljali da stane perilica, sušilica i svaki potrebni dio za održavanje kućanstva. Sve se nalazi iza ovih kliznih vrata, ventilacija je dobro napravljena,
Mislim da je vlasnica stana jako zadovoljna sa ovom prostorijom. Dakle, i to je moguće. Stan u kojem se zaista živi, a sve što oku nije ugodno, može se i sakriti. Tako da je na kraju sveukupni interijer ujedno i praktičan i melem za oči.